Budi divlja ako jesi. Moraš biti kreativan. Nakon zabave... Na Tulumu će biti raspašoj. Malo treba... Dale bi sve za njega, stvarno, ono uopće nije problem. I raditi. Sigurno mu neću kopat njive tamo i orat. Nadam se da nije neka njegova fetišta do mazu igrica. Jer put do muškog srca... Previše žena. Koji kokošinjac. Popločen je... Izgled je brutalica. Uvalila mu se u krilo muški. Mala je prezgodna. Da bi riječ rekla. Skriveni namjerama. Jesi ti tu došla zbog Josipa ili zbog mene? Sad s mojim ulaskom u šom smatram da će se sve okrenuti na glavačke. Ženim sina. Od ponedjeljka do srijede. Nakon serije Na granici. Na Novoj TV.